U Borovu je obilježena 21. obljetnica pogibije 12 hrvatskih redarstvenika mučki ubijenih 2. svibnja 1991. godine iz zasjede uslijed akcije spašavanja dvojice svojih kolega koje su u noći s 1. na 2. svibnja 1991. godine tijekom redovite policijske ophodnje u ondašnjem Borovu selu zarobili pripadnici srpskih paravojnih postrojbi. Podno spomen obilježja vijence su položili predstavnici obitelji poginulih policajaca, izaslanstva predsjednika Republike Hrvatske, Hrvatskog sabora, Vlade Republike Hrvatske, Vukovarsko-srijemske županije, grada Vukovara, udruga proisteklih iz Domovinskog rata Vukovarsko-srijemske županije, 204. Vukovarske brigade, a molitvu je predvodio biskup Juraj Jezerinac. Pripadnici specijalne policije postojeću spomen ploču upotpunili su kamenim dodatkom na kojemu stoji kako su 12 hrvatskih redarstvenika u ovom mjestu mučki ubijena i masakrirana od srbijanskog neprijatelja. Na ulazu u Borovo, kod spomen obilježja 12 čempresa, spomen ploču poginulim hrvatskim redarstvenicima postavilo je Hrvatsko društvo logoraša srpskih koncentracijskih logora i 204. Vukovarska brigada, a u spomen na 12 redarstvenika koji su na tom mjestu 2. svibnja 1991. godine još bili živi. Spomen ploču otkrili su predsjednik Vukovarskog ogranka Hrvatskog društva logoraša srpskih koncentracijskih logora Zdravko Komšić i Martin Matković, zapovjednik specijalne policije, čiji su pripadnici 1991. godine ubijeni u ondašnjem Borovu selu.